Tu pred ulaz. Ne tu pred vrata. Tu pred vrata. Tako je. Jel to što ode? Molim vas, malo vode, malo vode zalijte gore još. Pa neki oni imaju. Evo, na početku sve vas lijepo pozdravljam i zahvaljujem vam se što ste došli i podržali ovaj naš prosvjed. Znači, došli smo tu ispred gradske vijećnice kako bi iskazali naše nezadovoljstvo radom gradonačelnika i ostalih gradskih službi. I došli smo iznesti naše probleme koje imamo na području našeg mjesnog odbora, a kako znamo, tih problema je puno. Izađi, Jakšiću! Bili smo prisiljeni, znači, doći ovdje jer Mišel nema vremena doći u Draganovic kako bi se upoznao sa našim problemima. Iako su ne znam koliko puta obećali da će doći i da će obići naš mjesni odbor. Ali evo, do danas nisu imali vremena da to naprave. Lažna obećanja! I danas ćemo vjerojatno čuti lažna obećanja o tome što će se sve raditi kod nas. Ali već smo naviknuti na ta obećanja jer ih slušamo već 20 godina. Ali dosta nam je toga više slušati. Znači, iako imamo mnogo problema, danas ću nabrojiti samo one najvažnije. Znači, a to su problemi vezani uz vodu, kanalizaciju, pothodnik, asfaltiranje ulica i autobusno stajalište za učenike. Pa zamisli. To bi rekao, da? Mišel, ne znam da li me čuješ, ali eto, zanima me da li smatraš da je normalno da u 21. stoljeću ljudi koji žive 3 do 4 km od centra grada danas još uvijek nemaju niti vodovodnu, a ni kanalizacijsku mrežu. Nažalost, to je kod nas u Draganovcu normalno. U Draganovcu još uvijek imamo 3 ulice koje nemaju kanalizaciju, a ima čak i jedna ulica koja nema niti završenu vodovodnu mrežu. Mišel, isto tako, ne znam da li se upozna s time, ali jedno ispumpavanje septičke grabe košta oko 550 kuna. Znači, ta septička se mora prazniti minimalno jedanput mjesečno, nekada i više. Znači, to je ogroman trošak za stanovnike tih ulica u kojima nema kanalizacije. Vodovodna mreža ulice Sveti Vid, znači, je u planu za izgradnju sljedeće godine. Ali nadamo se da će se to i ostvariti. No, ali kod tog projekta dolazimo do problema, jer oni koji su radili taj projekt nemaju u planu izgraditi vodovodnu mrežu u odvojcima u kojima ljudi žive, jer njima valjda voda nije potrebna. Ali zato će se vodovodna mreža raditi u odvojcima u kojima nema stanovnika, što je nažalost jedan veliki absurd. Ne ide, Jakšić, još! Ne mogu negdje. Znači, nakon komunalne infrastrukture dolazimo do problema povezanosti našeg mjesnog odbora sa gradom. Znači, iako industrijsku zonu možemo vidjeti svi skoro sa naših prozora, a do nje baš i nije tako lako i sigurno doći. Znači, ako želimo sigurnim putem doći do Pevca ili Interšpara, znači, zračnom linijom su udaljeni svega 200 metara, mještani Draganovca moraju proći negdje oko 8 km. Znači, jer je jedini siguran prijelaz prema gradu na rotoru koji se nalazi na križanju Starogradske i magistralne ceste. Znači, naši školarci ne mogu kao sva ostala djeca ići u školu biciklom, jer to je jednostavno preopasno. Tako da su njihovi roditelji osuđeni djecu u školu ili na neku izvannastavnu aktivnost voziti automobilima. O tom pothodniku slušamo priče već 10 godina. Mišel je još 2016. godine, kada je obnašao dužnost gradonačelnika, izjavio kako će pothodnik biti izgrađen do 2018. godine. Nažalost, od toga svega je bilo jedno veliko ništa. I ove godine gradska vlast nam govori kako imaju nekakvu najavu da će taj projekt iduće godine moći aplicirati na EU projekte. Mene sad zanima koja će se od dva pothodnika uopće i graditi, jer za koje su napravljeni projekti, znači to je kod Radničke i kod Širovica. Jer da li će se aplicirati oba pothodnika, ako ne, koji će to biti? A isto tako me zanima šta će se desiti ako se iz nekog razloga ne bude moglo prijaviti na
evo natječaj. Da li ćemo opet čekati 10 godina, jer znamo već kakve su se nesreće događale na tom pružnom prijelazu. Nema čekanja! Desi mišec! Nemaš kuda! Znači, dolazimo do asfaltiranja ulica. Znači, a tu smo se stvarno naslušali raznih obećanja. Znači, tako još od 2001. godine, kada je gradonačelnik bio Mladen Mršić, slušamo kako će se ulica asfaltirati kad će biti postavljena kompletna infrastruktura u ulicama. Već više od 10 godina kompletnu infrastrukturu imamo u tri ulice. Znači, to je ulica Rudarska, Mirni Dol i Sveti Vid. Do danas u tim ulicama nije postavljeno niti jedan metar asfalta. Na prosvjedu koji je bio isto ovakav, znači u veljači 2017. godine, znači prije skoro 3 godine, rekli su da je pokrenuta procedura za asfaltiranje ulice Mirni Dol. Znači 3 godine nakon toga mještani te ulice još uvijek udišu prašinu, a sve zahvaljujući lažnim obećanjima ove gradske vlasti. Prošle godine na zboru građana koji je održan u rujnu, Mišel je pred 50-ak mještana izjavio da će se 2019. godine asfaltirati jedna ulica na području mjesnog odbora Draganovic. A odluku o tome koja će se ulica asfaltirati je rekao da donese mjesni odbor. Znači tu već dolazimo do nekih promjena jer mjesni odbor treba odlučiti između Rudarske ulice i ulice Sveti Vid. A ulica Mirni Dol koja se trebala prvo asfaltirati, ona se čak niti ne spominje. Nažalost, ja i ostali članovi mjesnog odbora opet nasjedamo na lažna obećanja i ko neki naivci odlučujemo se za ulicu Sveti Vid. A kao što vidimo i znamo do danas, nikakvi radovi na spomenutoj ulici nisu započeti. Tu dolazimo i do različitih razloga zašto nije pokrenuti radovi. Pročelnik Golubić kaže nema sredstava. Gradonačelnik Mišel kaže da jednostavno nema radne snage. Isto tako da ne pričamo samo o asfaltu, već 2 godine nam se obećava i postavljanje ekoraster podloge, znači u Bukovečkoj ulici i na dijelu ulice Mirni Dol. Ali i od tog projekta za sada nema ništa. Što se tiče autobusnog stajališta ulice Sveti Vid, znači još 2018. godine. Za školsko autobusno stajalište. Još prošle godine u 6. mjesecu poslali smo zahtjev za postavljanje autobusne kućice i da linija prolazi kroz Sveti Vid. Jer ne znam da li znate, djeca iz ulice Sveti Vid imaju više od kilometra do prvog stajališta i s time da prolaze 800 metara po makadamu bez javne rasvjete i bez ikakve sigurnosti. Prije nekoliko dana oni su izjavili da se mora poštivati jasno propisana procedura što se tiče tog stajališta. Ja njih pitam, pa da li ta procedura traje godinu i pol? I zašto se do sada čekalo sa pokretanjem te procedure? 2018. godine obećali su nam i postavljanje javne rasvjete u Bukovačkoj ulici, u dijelu koje nema javne rasvjete, kao i u ulici Mirni Dol. Ali ni ta investicija do danas nije realizirana. Na kraju bih zamolio Mišela i turističku zajednicu grada Koprivnice da renesansni festival sljedeće godine održe u Draganovcu. Tako je. Jer kod nas se ne mora glumiti srednji vijek, jer mi nažalost imamo infrastrukturu kod da živimo u srednjem vijeku. Evo toliko za sada od mene, zahvaljujem se na pažnji. Hvala. Smatrate da nas je puno više, dozvolite, puno više nas je tu, nego gospodin gradonačelnik tu. Pa. A budući da vas ima dosta, gore u vijećnici. Hvala lijepa, bili smo, ne može gospodin gradonačelnik, ja mislim, ljudi da se slažete s menom. Tu pred
za... Kaj ima za... Ne, neka izađe da ga ljudi vide. Draganovčani ga ne vide inače. Mi kao mjesni odbor smo odlučili da nećemo ulaziti u gradsku. Ne, nećemo. Gospodin Šašenik je lijepo sjedio u našem domu u Draganovcu. I na pričao je puno toga, evo ovakvoga. I ne moramo zaviti, mi opet gore slušati to isto. U redu, možemo to razpraviti lijepo. Može i njemu jedno, ne, nego nama svima. Gospodin gradonačelnik, mirno sve, postavit ćemo mu pitanja na koja tražimo da odgovori tu pred ljudima na trgu. Pa neki budu ga možda prvi po životu vidli. Da smo drugo i očekivali. Samo varaju i lažu. Da, upravo tako. Hvala na podršku. To je bilo i prije. Hvala na izbore dobe. To je bilo važno. Nismo se jedan gore u gradsko vijeće. Samo smo dobro znači na sjednicu. Ne budu. Neće ulaziti u gradsko vijeće. Sve dok se neka od obećanja čelnika ne vrši. Neki znači malo podražano većkoj ovoga, jel, infrastrukturi, tako je, neki malo su se prezmacira. Pa mi ćemo uvijek. I šta čini? A šta čini? Po tom pitanju. To traje godinama. Godinama to traje. To traje godinama. Ne, ne. Mi obećavate da ćete posjetiti naš mjesni odbor. Pa ovo je isto normalno. Isto demokratsko pravo, normalno, najnormalnije. I mislim da je njemu lijepo lagano tu izaći. Dok na vrbi raste, pa nek izađe van, pa i ostali građani da čuju kaj bude rekao. Evo, ima tu ljudi koji... Nek izađe van. Ima obraza. Pa dosta se skrivaju iza svoje zgrade, pa ne mora se ispred liječnice skrivat. Pa se šmuca oko kontejnjera, jebate, boji se žiti van da gledali. Znači da konačno čujemo od gradonačelnika i gradske službe šta imaju u planu raditi, jer do sada smo slušali samo obećanja, a od toga evo da danas skoro ništa nije ostvarilo. Koje su to konkretno obećanja, koji su to konkretni problemi? Pa znači, bili su problemi su vodovod, kanalizacija, asfaltiranje ulica, koje čekamo još 20 godina. Jedan veliki problem je i potpornik ispod magistrale i željezničke pruge. Autobusno stajalište koje mislim da bi se moglo riješiti za 2 dana, sljedeći da znači tražimo godinu i pol. To su neki od najvasnijih rješenja, znači izvorate podloge, rasvišta, stručani dom, grijanje, to su već skoro pa ne bi problemi. Nama ni ne sipaju. Pa znači ja sam prije mjesec dana razgovarao sa pročelnikom Golubićem, nakon toga sa gdje su oni rekli, kao što sam napomenuo, jedan da trenutno nema sredstava da se nešto napravi u jednog asfaltiranja, a drugi da ne znam da se ne radim stvari. Ali me ja pitam kako se stiglo u Bakočicama, koji imaju bolju infrastrukturu od nas. 50 metara, litre spala i ne vem preti do njega. Draganovci, žalost ništa.
evo pozvali ste unutra da sjedemo na stol sa gradonačelnikom. A bude zišao, kada bi zišao, pa se ne boje valjda nas, pa kaj nas ima? Pa nismo ni agresivni. Pa da, ja mogu s njim sjediti dva dana, ali onda moram prenašati ljudima u mjestom odboru. Se ne mogu zgađali, smo mi civilizirani, makar smo sela. Svi nas, nek nam kaže šta se planira, kakvi su planovi. Pa znači, ako danas ne izađe van, prosvjed će biti kroz koji mjesec dana ponovno organiziran, ali znači tada idemo sa malo većim prosvjedom i malo drastičnim mjerama. Planiramo znači zatvoriti... Evo je kamera na svima gradska ceste, možda, ne znam da je od, 360, pa vjerovatno je. I da tamo onda ukažemo problemu. Ne bi napravili kakav eksces. Pa, znači sad nas sigurno preko... Idemo, gradonačelniče! Pa znači glavni zahtjevi su voda, kanalizacija, zatim asfaltiranje ulica, pothodnik i autobusno stajalište. Čekamo, pravicu teramo. Kad smo bili objavili ono priču, da se promijenilo. Nije ništa, ništa. Onda rekli što da ide neka procedura, da se ide prema planu, ali eto, prošlo je mjesec dana skoro. Podaro, što je bilo da. Jesu vas zvali, uzvali, ne. Niko vas nema, tako koliko je rekao da rok? Pa sad, znači, imaju rok jedan dana da nešto pismeno obećaju, dobrano, i kojih mjesec dana znači da naprave neke poklade. Znači, od, ili od autobusne stanice, kada je najjednostavnije, ili se početi radovi na asfaltiranju neke ulice. Ej, gradonačelnik, slami se svojih građana! To je ono što je moguće napraviti. Sad za vodovod i kanalizaciju baš... Ja sam te ubrzo. Mislite zapravo da je problem to što da nema novaca, pa se zato ne radi ili je to neki drugi razlog? Jednostavno, ja ne znam koji je problem. Evo, iskreno, ja mislim da novaca ima. Zašto obećaja ne rade, je stvarno, ja mislim. To bi trebalo pitati gradonačelnika i za očinu. Hvala ljepo. Samo jedno pitanje. Kako tumačite činjenicu da je državna revizija napisala u zadnjem izvješću da grad ne troši sredstva od komunalnog doprinosa, s druge strane kažu da nema novaca da se izgradi u Draganovcu? Pa ja ne znam šta bi na to rekao, jer to je jedan nonsens. Znači, da. Novaca ima, zašto se ne gradi? Da. Kažu... Jer je u pitanju više milijuna kuna koji stoje na računu grada za od komunalnog doprinosa za izgradnju komunalne infrastrukture, a u Koprivnici evo ne radi se ništa. To nije ni nama jasno, zato smo i došli tu da pitamo koji su razlozi zašto se ništa ne radi, pa da čujemo, ali kao što vidimo vjerojatno nećemo dobiti nikakve odgovore, jer gradonačelnik vjerojatno neće izaći pred nas i dati nam neko suvislo objašnjenje. Hvala lijepo.